Sjeme. Razmatranje na Evanđelje dana za 10. ožujak 2025. godine. Matej 25, 31-46. Autor otac Lorenzo Montecalvo. Izrecitiraj sve molitve koje hoćeš, ali ako te ove molitve ne dovedu do toga da činiš konkretna djela ljubavi, samo gubiš vrijeme. Korizma je vrijeme jačanja duha molitve. Što je molitva iskrenija, veća je ljubav prema bližnjemu u potrebi. Ako samo moliš bez osobnog napora oko dijela, duhovnog i materijalnog milosrđa, samo gubiš vrijeme. Ako moliš, a ne daješ kruh gladnome, samo gubiš vrijeme. Ako moliš, a ne nosiš riječ utjehe bolesnome, samo gubiš vrijeme. Ako moliš, a ne odjevaš onoga kome je hladno, samo gubiš vrijeme. Majka Tereza iz Kalkute je najprije molila 2 sata prije zore. Potom je, puna duha svetoga, išla po ulicama Kalkute da utješi ožalošćene, da liječi bolesne koje svijet ne bi niti pogledao, da nahrani one koji su umirali od gladi, koje je nalazila na ulicama grada, da dovede kući beskućnike. Sve što je činila je iz ljubavi prema Gospodinu, očigledno čuvajući Isusove riječi: sve što učinite jednom od ovih najmanjih u društvu, meni ste učinili. Jednom, nakon što sam s grupom vjernika slavio Euharistiju, šetajući po području župe, vidio sam neke od njih kako sjede u baru i rekao sam im: dragi prijatelji i prijateljice, budući da je jako hladno, bilo bi jako lijepo kad bismo danas išli po ulicama Napulja nositi pokrivače onima kojima je hladno. Skoro svi su mi odgovorili da ne mogu jer već imaju obaveze. Imamo puno vremena za same sebe, ali nemamo vremena konkretno nositi Božju ljubav. Amen. Amen.